Komentarišući prijedlog visokog predstavnika Međunarodne zajednice u BiH Valentina Incka da predsjedništvo BiH treba imati jednog predsjednika i dva zamjenika, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik ističe da je to stari prijedlog koji nikada neće zaživjeti te da je bolja ćutnja nego bilo kakav sličan prijedlog. Jedna nakaradna izjava, gotovo nemoguće da je proveo u međunarodnim strukturama toliko godina. Taj Incko koji može tako nešto da izjavi. I ako ima skrivene namjere Europa da ovo drži pacificiranim ovdje, onda se to javno ne traži da se zauzme Bosna i Hercegovina, da Europa zauzme Bosnu i Hercegovinu. Nek da sarađuje na nekim pitanjima. On je to učinio u tom svom intervju. Međunarodni faktor sa nekoliko veoma ostrašćenih visokih predstavnika nije uspio da napravi ovo što sada predlaže Valentin Incko na zalasku karijere i bez ikakve snage. Prije neće biti Bosne nego što će oni uvesti jednog predsjednika, izjavio je Dodik. Neće se nikad uvesti jedan predsjednik. Prije neće biti Bosne nešto će on uvesti jednog predsjednika. To mogu da objese mačku o rep. To ne dolazi u obzir. To je nemoguće. Neće da pričam na tu temu. I previše ovo što sam rekao na tu temu. Uloga međunarodne zajednice je da onemogući bilo kakvo nasilje ili sukob, ali da omogući razvoj političkog dogovora i konsenzusa faktora koji su u tome važni, a ne da oni nama govore šta je to važno, a šta nije. To je gotovo nepodnošljivo. Mi to odbacujemo, istako je predsjednik Srpski.